Jačati i evo,
Dakle, jednostavno ne nalazeći odgovore i unutarnju radost niti mir u svemu onom što sam do tada proživljavala kao i svi mladi, dakle to je bilo 89. U Kristu, kad sam rekla da, složio se taj mozaik kojemu je falila ta jedna mala kockica i evo, tu radost i sreću koju sam tada doživjela, ja i dan danas osjećam i živim u kontinuitetu od tog trenutka. Ja moram naših gledatelja kazati da sam želio baš njih, danas vaš gost, ali primijetio sam da vaše sestre su radosne i su me vrlo potaknule sa ovog veselje, to dolaze od njih. Što je to? Za mene osobno radost, a vjerujem i za moje sestre, je baš ta svjesnost dara otkupljenja, dara ljubavi Kristove, jer ona je ko spozna da je ljubljen, da je otkupljen krvlju Kristovom, jer se on ne može biti tužan. Dakle, ta radost dolazi iz te svijesti Božje ljubavi, te naše ljubljenosti kojom nas Krist ljubi i jednostavno, što bi naša utemeljiteljica rekla, ne možete šutjeti o tome, nego svima recite kojom ste cijenom otkupljeni. Sada bih vas zamolio da predstavite vaše svijeto i vašu utemeljiteljicu. Ajmo, Marija de Matijas, ne znam, mi se pravena da će, vjerujem, nešto dodati, ali ono što je meni znakovito, a i Papa Blaženi sad Ivan Pavao II. Za nju je predivno rekao da je bila gorljiva mističarka i zanosna žena akcije. Dakle, ta dva pojma nekako puno o njoj govore, a kroz cijeli njezin život se oslikavaju. Dakle, rođena je 1805. u jednom malom, rekli bismo možda siromašnom mjestu Valikovci, ali u vrlo imućnoj obitelji. Dakle, to je bila papinska država tada u Italiji. I u vrijeme nakon Napoleona bila je velika pustoš u društvu, pogotovo po pitanju žena, djevojaka, dakle, bile su zapostavljene. I ona je baš kroz to nevino prolijevanje krvi jednostavno tražila odgovor. Što može odgovoriti? Čija krv? I kroz očev nastup i način na koji je govorio Kristu kao jagancu nevinom koji je za nas prolio također nevin krv, jednostavno je našla odgovor. I evo i tako je nastala naša družba 1834. godine. Kao učiteljica otišla je u jedno mjesto akuto i započela okupljati djevojčice. I ne samo djevojčice, kad su vidjele dakle, druge učiteljice i djevojke što ona čini i što želi činiti po snazi krvi Kristove, jednostavno su joj se pridruživali. Evo, ovo je tako jedan ukratko možda blic, a se treba znam da može dodati. Pa dobro, ti si to već rekla, Marija de Matijas, to je bila žena jednostavna, a toliko u sebi zahvaćena Božjom ljubavlju, da ona nije imala mira. Ona je još za svog života osnovala u srednjem dijelu Italije preko 80 škola i poslala sestre u Englesku, istina u Hrvatsku nisu došle. Jedna grana je bila klanjateljica u Njemačkoj koji je bili prognani pa su došli u Švicarsku. Koje su se ujedinile, isto su bile te osobe koje su štovale pred dragocjenom Isusovu krv. A zapravo u Mariji de Matijas je to spajanje akcije i kontemplacije. Ona bi molila i pisala, a po dan bi djelovala. Osim što je otvarila škole i prvenstveno žensku mladež koja bila je neću reći zlostavljena, ali zakinuta, nisu imali ista prava da pohađaju školu kao drugi spol, osim djevojčica, što je rekla sestra Matija, okupljala je stare djevojke, u to vrijeme su se one zvale citele, i njima je navještala Božju riječ, osloboditeljsku snagu i onda su počeli dolaziti kompletne obitelji, muškarci, žene. Ona je tako znala govoriti jednostavne stvari, ali iz uvjerenja. Ono normalno, bilo je malo i zavisti i u to vrijeme svećenici neki su posumnjali jer ne bilo običajno da žena propovijeda, da navješta.
I onda su to, kako je to u neposrednoj blizini Vatikana i kao što Vatikan mora biti nad ispravnosti vjere, slali su uhode 3-4, kad su se oni vidjeli da ta žena ljepši govori od svećenika, zapravo da nije ništa krivo, onda su je pustili na miru. Onda je išla u Rim, otvara škole, radi za te za prostitutke, za one djevojke koje u to vrijeme nisu imale stana. Tako da je naša kuća blizu Piazza Venecije bila dan noć otvorena. Sestre su dežurale da te djevojke koje su čistile, koje su spremale, mogu se onda u kasne sate povući. Eto, to je ta žena koja je imala razumijevanja za sve slojeve društva, za djevojčice, naravski, poslije su dolazili i dječaci, i cijele obitelji, i muževi, i pastiri koji su čuvali stada. Ona je na večer, kad bi se oni vratili, okupljala, isto im je govorila o Božoj dobroti. A zapravo im je onda i taj moralni dio govorila, predstavljala je katolički napoj, ono je bio mali katekizam od Bilarmina, tako da su oni imali kompletan odgoj u vjeri i u svojim obavezama prema obitelji. Marija de Matijas, žena riječ, žena vjere, žena akcije i kontemplacije. Mi jako volimo. U naše krajeve su klanjateljice došle u Banaru, Bosnu i Hercegovinu, 1879. Isto su nastavile u njenom duhu, otvarile su odmah škole, prihvaćale su tu djecu i siročadi, jer je ono iza turskog razdoblja i tako to su govorili, zvali se u to crne časne sestre, jer su bile odjevene u crno. U roku 25 godina su osnovali 7-8 škola, u to vrijeme sve pobosni. I zapravo nastavljali tu osloboditeljsku, kulturnu, moralnu snagu ljevati u duše. Lijepo. Kako pa djeluje klanjateljice danas u Hrvatskoj? Koliko imate zajednica? Sestre, mi smo podijeljeni u regije. Mi smo internacionalna družba, ne znam, vjerojatno se razumijelo. Ima nas na svim kontinentima. A regija Hrvatska zahvaća i djelovanje sestara u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Australiji, Austriji, i u Austriji, i u Njemačkoj. Evo, tako da, dakle, to sve zahvaća. Hrvatska regija ima 40-ak zajednica, jer nisu svugdje baš zajednice kao samostane, nego se sred djeluju i na župama i u staračkom domu, jer je tako u Njemačkoj. Dakle, oko 40-ak zajednica, a sestre rade na svim poljima, dakle, taj se apostolski vid bitno možda promijenio. U početku je to bilo, kao što je sestra Bernarda rekla, rad u školama, na prosvjećivanju, pogotovo djevojaka, djece. Međutim, da, nakon Drugog svjetskog rata mi smo izgubili sve škole, pogotovo u Bosni i Hercegovini, gdje je bila većina. Jednostavno se apostolat morao oblikovati se, tako da danas imamo sestre koje djeluju i rade i u bolnicama i u školama, ali ne našim, nego državnim. Zatim kao socijalne radnice imamo starački dom, imamo zajednicu za odvikavanje ovisnika. I imamo, naravno, sestre djeluju kao katehistice. I voditeljice u Makveniji zajednica daju kao osposobljavanje, življenje svoje vjere na jedan specifičan način, što je čisto u krv. Da, da, na poseban način, evo to nam je jedan vid apostolata, ajmo reći poseban za našu karizmu i duhovnost, specifičan. Imamo isto oko 40-ak tih zajednica krvi Kristove koju čine laici, imamo između tih članova, imamo i pridružene takozvane članove suradnike, jeli, koji na poseban način još intenzivnije žive duhovnost krvi Kristove.
to imamo zajedno s Patrima misionarima Krvi Kristove, evo u tom vidu surađujemo i s njima. Evo i u ovoj župi imamo dvije takve zajednice, jedna malo aktivnija, mlađa, druga je molitvenije, možda aktivnija, reći ćemo, a i u svim drugim, recimo, dakle, nije to druženje i samo molitveno, nego je molitveno djelotvorno. Dakle, radi se o tome da ta molitva i snaga krvi Kristove koju mi doživljavamo u osobnom životu, da nas mijenja, da jednostavno ne može ostati samo u nama, u našem krugu, nego želi biti dijeljena, želi biti življena i izvan tog kruga. Pa evo, dakle, uvijek je poticaj da se ona odjelotvori. Dakle, da postane vidljiva kroz posjete bolesnima, kroz poticaje na sakramentalni život, kroz materijalnu pomoć njima, evo, mnoge zajednice naše te krvi Kristove imaju i kumstva, takozvana, vjerujem da je to poznato gledateljstvo. Da, u afričkim zemljama, recimo, trenutno mi pomažemo mnogima djeci iz Tanzanije koja se školuju. Evo, pa je to jedno i poticaj i za dalje. Mi smo ovu emisiju počeli sa krunicom, sa svetom Isom i sa klanjanjem. Kako bi mogla mlada djevojka postati hranateljica krvi Kristove? Pa čim osjeti da ju Krist zavoli i pozove, to je prvi uvjet. Da ona zavoli njega, da se zaljubi ona u njega. Da odgovara na taj poziv, evo, dakle, kao i sestra Bernarda, ja i mnoge druge koje jednostavno osjetimo zov te krvi koja možda, kažem, možda nije tako kad čujemo krv, nije baš nešto privlačno, ali baš zato kao što i Marija de Matijas u toj nevinom prolijevanju krvi, u tim žrtvama koje je sijao taj postnapoleonski nekakav diktat u društvu, osjetila da ima jedna krv, ima jedna snaga koja može odgovoriti, koja može osnažiti ili dati smisao o tom prolijevanju krvi, upravo krv Kristova. Tako i mi, evo, baš tu našu ljudskost, možda baš ta dimenzija ljudske krvi koja je danas, nažalost, obezvrijeđena, može dobiti pravi smisao u krvi Kristovoj i naći mnoge te mlade djevojke koje žele mogu naći i odgovor na svoja životna pitanja, a najveći po meni odgovor mogu naći baš u tom smislu ljubljenosti. Krist me ljubi do krvi, do vlastitog prolijevanja krvi. Mislim da to osoba osjeti, onda ne može, a da ne kaže, evo mi Isuse. Da, i da osjeti da Bog računa s njom, da je želi upotrijebiti za dolazak njegova kraljestva, a mi svi kršćani, Bog posvećene osobe, na poseban način smo pozvani sudjelovati s Kristom u dijelu otkupljenja. On sveti Pavao piše u poslanici Korinčanima, ono što nedostaje Kristovim patnjama, vi nastavljajte. Dakle, patnja po sebi nije cilj, patnja je sredstvo, križ je sredstvo, ali u tom križu po patnji i zapravo kad radimo ono što je sestra rekla s laicima, pomažemo da svoju patnju sjedinje s Kristovom i onda ta patnja dobiva drugu dimenziju. Tako i mlada djevojka kad zna da Bog s njom računa, da je poziva, da su potrebe velike, ako ima osjetljivo i slobodno srce, onda će reći, evo me, čini sa mnom što hoćeš, stavljam se u tvoju službu, pod tvoju zaštitu. I Marija de Matijas je u prvoj našoj reguli, jer mi imamo pravila određena, napisala u predgovoru, Krist je prolio svoju krv, svoju je dao i ne prestaje davati u ranjenom čovječanstvu. Dakle, i tebe poziva da ti budeš dio, da upućuješ druge da znaju osmisliti svoju patnju, svoj križ. Mislim da je to najvrijednije, najsnažnije, jer niko od nas ne prihvaća križ, niko od nas ne prihvaća patnju.
ali ona po sebi dolazi kao zakonito života. Mi svi od nas, Bog je nas po svome sinu odkupio, ali Bog ne želi našu pasivnost. Želi da se i mi uključimo, da se i mi damo. Eto, to je taj, ko osjeti taj poziv, blagoslovljenje. Ja sam isto znala, bila sam odgovorna puno puta za zajednice. Neću vam obećavati raj, ali sreću da, za nas da. I zapravo je to kad se stavljamo Bogu na raspolaganje, onda je to. To je ta kompletna sloboda. Djevojka koja želi doći, samo sam završila srednju školu, onda formacija započinje stupnjem kandidature, koja može biti u našoj zajednici, a može biti i praćena, dakle, kroz jedno vrijeme. Onda nakon toga dolazi u zajednicu i bude 2 godine, za vrijeme kandidature 1 godinu i postulature 2 godinu. Zatim nakon toga ulazi u novicijat koji traje 2 godine. Prva godina je tzv. Kanonska, druga apostolska, gdje osoba onda ide u naše zajednice, gdje malo još izbliže ga živi. Naš konkretan život prakticira, što to znači biti klanjateljica u stvarnosti, dok u prvoj godini proučava konstitucije, život Svete Marije de Matijas, našu duhovnost i sve druge sadržaje. I nakon tog 2-godišnjeg novicijatskog života, onda evo imamo našu sestru Sunčicu koja će, ako Bog da, sad završiti u Bosnu, položiti prve zavijete. I tada još formacija nije završena. Onda traje juniorat kroz 5 godina, gdje osoba nakon svake godine može obnoviti zavijete, a može reći ne. Jedinča. Da. A nije niti tim. Nakon, dakle, 5 godina, onda dolaze doživotni zavijeti. Međutim, formacija nije gotova. Tada nastaje takozvana trajna formacija, gdje mi stalno obnavljamo tu ljubav prema Kristu i to predivljenje svaki dan, da, Gospodine. Evo, tako da, dakle, ovo što je sestra Bernarda rekla, u formaciji je jako bitna ta dimenzija prihvaćanja i križeva i patnje kao nečega što je svojstveno i najnormalnije u ljudskom životu, ali ne bojati se toga. Baš ta Kristova ljubav, Kristova krv nas oslobađa od straha, pa i onda kad ga ima, Kriste, s tobom mogu sve. Naša utemeljiteljica često je govorila, često uzdignite svoje osjećaje Bogu. Dakle, tu je osjećaj i straha, i radosti, i zadovoljstva, i tuge, i nesreće. Ali sve uzdignite Bogu. Znači, Isus je onaj koji preobražava i moj život, i moje osjećaje, i sve ono što je. Lijepo. Da li imate dovoljno novih zvanja? Sad, dovoljno nikada. Možda nije sretna riječ dovoljno, ali evo, u našoj regiji za sada imamo Sunčicu, imamo djevojaka koje se zanimaju i koje mi, kako rekao malo prije, u tom prvom stupnju pratimo, razgovaramo s njima, one dolaze k nama u zajednicu imati jedno iskustvo i molitvenog života, i apostolskog života, i zajedničkog života, što je jako važna dimenzija. Dakle, ne možemo mi reći, nismo mi anđeli u zajednicama, ali se jako trudimo i želimo da taj baš zajednički život u našim zajednicama bude odraz onog zajedništva kojeg je i prva crkva imala. Jedno srce i jedna duša, koliko je to moguće, dakle, svi smo različiti. Ali baš je to ono što današnjem društvu i obiteljima i svim drugim strukturama u društvu fali, nema tog zajedništva, individualizam je jako, jako zastupljen. Pa evo, baš kažem, kroz taj način i kroz taj vid želimo, pokušavamo živjeti tako i te djevojke koje dođu, mogu vidjeti i tu dimenziju. Lijepo. Lijepo pozdrav, sestra Sunčico, mi bi vas zamolio da se našim gledateljima na kratko predstavite. Moje ime je Sunčica Kunić, imam 29 godina. Rodom sam inače iz okolice Rijeke, iz Matulja. I u zajednicu Klanjateljica Krvi Kristove sam došla prije 4 godine. Toliko traje naša početna formacija. Došla sam po završetku studija razredne nastave.
A prije toga sam bila aktivna u zajednici kršćanskog života, to je laička zajednica Družbe Isusove u Rijeci i u svojoj župi u Matuljima gdje sam radila sa mladima i nekako je Bog uvijek bio prisutan u mom životu, ali po završetku studija sam tražila možda na neki način gdje bi ja to trebala biti, što bi ja to trebala činiti i nekako se u meni budila želja za najprije svakodnevnom euharistijom, malo intenzivnijom molitvom, dok nisam shvatila da možda niti nije tako loše posvetiti se Bogu za cijeli život. To su stvarnosti koje uvijek čovjeka stavljaju i pred razne upitnike, stvarnosti koje nadilaze logiku i očekivanja, pa i mene same u mom životu, pogotovo ne znam, obitelji koje ima svoje planove za mene. Ali tu vidiš da kad se otvoriš Gospodinu, da jednostavno nema načina da mu odbiješ. To jednostavno ne možeš, to je stvarnost sa kojom ti ideš spavat na večer, s kojom se ujutro budiš. I tako, eto, išli smo na jedno hodočašće u Međugorje na Mladi Fest. Bila je to jedna molitvena atmosfera u kojoj sam ja nekako u srcu odlučila da je to to. Da želim pomoć Bogu, da želim s njim surađivati, da mu želim dati svoj život, da ga on oblikuje, da ga on usmjerava, da ga on vodi. Onda sam došla do sestara, slučajno, rekla mi jedna prijateljica, išla sam malo na internet, ta smo generacija, Bogu hvala, imamo te pogodnosti tehnike. I došla se sestrama u kontakt, došla kod njih na jedno kratko iskustvo, bavila duhovne vježbe s jednim ocem Isusovcem, jedno razlikovanje u kojem sam nekako bila ohrabrena da je to što osjećam dobro, da je to što osjećam od Boga, Božja volja. Došla sam i vam sad sam pred zavidite. Hvala lijepa i neka vam Bog blagoslovi vaš životni i duhovni put. I sada ćete nam i nešto svirati. Check back. Onda se prešlo na socijalni rad, jer je rad na zbrinjavanju, na primjer, izbjeglica u Sjevernoj Americi, oni koji dolaze iz Latinske, dok, na primjer, sestre u Africi, sestre u Indiji, u visijskim zemljama, isto još rade na prosvjetljivanju, to znači škole su prvenstveno. A mi u svojim konstitucijama imamo, rekao bi se, taj jedan cilj veći, izmirivanje, pomirivanje, što je Marija de Matijas rekla, neba sa zemljom, zemlje s nebom. To znači surađivati s Kristom na dijelu otkupljenja. Svima donositi Kristovu ljubav, nježnu Kristovu ljubav i milosrđe. U svim segmentima života gdje se radi, na primjer preko molitvenih zajednica, u kontaktu s ljudima, znati saslušati, znati usmjeriti
da Bog vodi u život. Eto, to bi bilo sad u ovom vremenu možda najviše znati slušati, usmjeravati ljude na vrednote Evanđelja, jer kršćanski život nije jednostavan, nije lagan, ako ga mi hoćemo živjeti. Pa koji puta znaju reći nama, pozvani ste na sveto, svi to trebate vidljivo živjeti. Ja onda šal kažem, jeste, ali se to rekao za sve nas kršćane svoje sljedbenje. Mi smo svi pozvani na sveto. Pozvani smo da se borimo protiv nepravde, protiv zlostavljanja, bilo koje nepravde. Cijela Biblija je usmjerena da se treba pomagati siroti, udovici, potlačenima, izbjeglicama. I to Isus nastavio i zapravo je dao svoj život. Istina, kad je bio komunizam, nismo smjeli dignuti glavu, bili smo rastjerani, dok su sestre naše po drugim kontinentima to mogli prakticirati. A možda je sad došlo jedno razdoblje gdje više riječ ne pije vode, nego jednostavno bi trebalo više moliti, više osluškivati, eto i prinositi vapaje Isusove krvi, da On po svojoj krvi opet čini sve novo. Najprije u mom srcu, ljudskim srcima, i onda će se tako to širiti. Prije se nam pomenuli i križ, ali ako križ uznamo sa ljubavom, ga verovatno lakše nosimo. Svakako. Ja sam još samo htjela dodati ovo što je sestra Bernarda i uključila zadnje, baš taj apostolat molitve. Ljudi se puno preporučuju naše molitve, a mi u većini naših zajednica imamo recimo jedan dan u tjednu baš planjanja pred presvetim, gdje ne samo za nas, nego kako rekao za te ljude koji se preporučuju molitve i koji doista puno trpe, jer mnoge vrednote danas su toliko izokrenute ili ih uopće nema, tako da baš taj molitveni vid našeg apostolata osjećamo da je jako potreban, je ovo što je sestra rekla, u toj tišini prinositi Kristu, baš te vapaje čovječanstva. I mi smo od 2011. imali svoj sabor generalni na razini družbe, gdje smo nekako kroz tekst iz ponovljenog zakona tražili odgovore za cijelu družbu i za svaku pojedinu regiju. Pa nekako želimo birati život, dakle nije lako birati život, jer danas se puno toga stavlja pred čovjeka kao vrijedno, kao važno, kao dobro, a najviše ugodno. I onda je teško izabrati ono što je malo neugodnije, a to bi značilo birati život. Naša nebeska majka Marija je u Međugorju vidicima kazala: klanjajte se mome sinu. I kod klanjenja se zadobio posebne milosti. Kakva iskustva imate vi kod klanjenja? Pa evo, baš to počeh malo prije govoriti. U toj šutnji, u toj tišini, kontemplaciji Kristove blizine, tog gledanja živog Boga, teško je riječima opisati zapravo što se događa, ali tu se događa ta promjena koje mi nismo ni svjesni. Tu se događa to čišćenje, susret sa samom sobom, susret s drugim osobama s kojima možda nismo u najboljim odnosima, tu se događa ovo pomirenje, o kojem govorila sestra Bjerna. Dakle, tu zapravo se pročišćavaju i naše oči, naše srce, naša duša i poprima ponovno, kao da, što se danas, možda današnjim rječnikom rečeno, puni se akumulator te ljubavi koja je kadra ponovno iznova započeti, kako smo malo prije u Kronici krvi Kristove i čuli. Evo, dakle, to je susret za nas redovnice zaljubljenih duša. Krist je zaljubljen u svaku osobu. I ja koja se nalazim pred njim, jednostavno pozvana sam, izazvana sam odgovoriti na tu zaljubljenost i istom takvom zaljubljenošću. I prepuštanje, dakle, to je ta tišina koja mijenja, ta Isusova prisutnost pred kojom ne možeš ostati isti. Da, i baš u molitvi kontemplacije i klanjanja je važno ovo što je sestra rekla, još dodati, zahvaljivati Bogu.
klanjati mu se i poštivati, štovati ga i donositi mu cijelo čovječanstvo i gledati njega s ljubavlju, s vjerom i vjerovati mu da on vodi i moj život vodi čovječanstvo. Jer Sveti Ivan kaže, Bog je tako ljubio svijet da nije poštedio svoga sina, dao ga je. Jer kad se ono susreće, Bog nije poslao sina da svijet osudi, nego da ga spasi. I on, eto, u tome onda mi u ime crkvi, u ime svoje zajednice, u ime družine smo tu pred tom malom hostijom, pred križem, pred Biblijom, da zahvaljujemo, da se klanjamo. Zapravo ta molitva zahvale je najjača. Ono, kad je župni Arski pitao svog jednog starca koji je redovno dolazio u crkvu, šta ćeš ti tu, šta radiš kod molitve? Kaže, on mu je odgovorio, taj starac, ja gledam njega, a on gleda mene. To je molitva. To je ta, evo, zaljubljenost, to je taj jedan mistično sjedinjenje duše s Bogom. To je tajna. Naš Ratzinger rekao, naš bivši sveti otac ili Karl Rahner, to je ta tajna misterija, ako ja dolazim, ona ulazi u me, ona me obuhvaća, ona me ispunja. Ja iza molitve iziđem očišćen, ojačan za Bog, za taj dan. Sa nama su tudi gledatelji koji nisu upoznali Božju ljubav, ali vjerujem da to je jedini ili jedan iz načina da dolazimo kod njih. Šta vama znači klanjanje, kako svjedočiti gledateljima da se više klanja Isus po svojim župama? Mi konkretno ovdje u našoj zajednici, ovo što smo imali jučer, klanjanje, dakle svaki petak imamo, koliko je nas je stara, svaka ima svoj sad klanjanja. I ono što je meni poticaj, ja vjerujem, može biti gledateljima, imamo jednu našu susjedu, pozvani su svi, mogu doći u našu kapelicu klanjati. Imamo jednu susjedu koja ima 90 godina. 92 čini se čak. Da, da. Gospođa Vilma. Ja sam se pitala, pa dobro, razumijem mi sestre, ali kako laici koji možda nisu toliko ni upućeni u molitveni život, što to oni rade? Sad ću otkriti, ja sam nju promatrala u početku, kad je ona dođe svaki petak, dakle starica od 92 godine, inače učiteljica bila, ja gledam što ona to radi, išla sam nju promatrati. I nevjerojatno ima ovaj naš molitvenik slavnimo krv Kristovu, nakon što izmoli svoje molitve, odloži molitvenik, i gleda Isusa, baš ga gleda, ovo što je sestra Bernarda rekla, ona ne skida oči s presvetog sakramenta. I ja, točno, ne možeš ne doživjeti tu komunikaciju između nje i živog Boga. Evo, to je, taj primjer sam rekla kao poticaj svima onima, jer mi možemo puno raditi, evo, nas dvije smo dotakle tu u razgovoru, možemo puno činiti, planirati, jako mudro, inteligentno, ljudski rečeno, međutim, ako te naše ideje, planovi, želje nisu rođeni pred živim Kristom, pogotovo nas u crkvi ili ljudi u obiteljima, ili pogotovo u obiteljima koja se danas raspada, vidimo, nema više vrijednosti, ako kažem se ljudi ne okupljaju oko živog Krista, ako se zajednice ne okupljaju oko živog Krista, jednostavno nemamo života, nemamo otkud primiti život. Jer nismo mi sebe stvorili. Stvorili smo od Krista. Krist nas je stvorio, Bog, Otac, svemogući nas je stvorio, a Krist nam je pokazao koliko smo ljubljeni od Oca. Sapu Božji, svi mi koji se zovemo kršćanima, došlo je sad možda vrijeme da postanemo evangelizirani evangelizatori. A to možemo, ako mi imamo taj živi kontakt s Bogom, mene često znaju pitati, ma šta je to molitva, kako molitva, pa ne trebate nikakve posebne molitve. Ma kao susretneš osobu, što radiš s osobom prijatelja kad susretneš? Pričaš. Tako je i klanjanje.
razgovarati, donijeti mu sve ono što te muči, najprije to, mi ne možemo inače biti mirni ako Bogu ne donesem što me muči. Manje više dijelimo radosti, ali muku dijelimo i onda se predajemo. A zapravo i to je hršćanski život. Ja vjerujem nekako da je došlo vrijeme od prvih stoljeća. Prva četiri stoljeća su bili mučenici, pa su bili pustinjaci, pa su bili oni koji su osnivali redove Sveti Franjo, Dominik i dalje. Onda su bile apostolske zajednice koje su išle preko oceana navještati radosnu vijest u misije. I za drugog Vatikanskog koncila su nastale mnoge te zajednice laika, grupe vjernika koji se okupljaju, koji mole. Ja tako nekako osjećam da je došlo vrijeme da sad pu Božji kraljestvo svećenika dijelimo odgovornost i poslanje da navještamo Isusovu radosnu vijest. A to smo pozvani moliti se i klanjati se i onda vjerovati. To je naš poslanje, nas kršćana. Da, ja bi, ako smijem još, rekli ste gledateljima kako njima reći o vrijednosti i važnosti klanjanja. U Hrvatskoj vidim da jako ljudi vole klanjati. Mi ovdje svake srijede imamo našu zajednicu Krvi Kristove, gdje je uvijek drugi dio našeg susreta nakon kateheze je klanjanje. I ljudi jako vole klanjanje u tišini, neku pjesmu. Tolika je potreba, ljudi vole i evo to može biti samo kao poticaj i mladi jako vole klanjanje. Osjetili su živog Krista, pa kako ne bi volio to? Ja bih gledatelje povabio da u župama ili svetićima dođe da klanje, baš ako nisu upućeni u kršćanstvo, neka dođe sedne i vjerojatno će naći po jednom vremenu stik sa Bogom. Dobili smo dojam da vas mladi vole i to sam i sam primijetio. Na koji način ste i tako znate približavati, ste bliski? Pa, ne znam što bi rekla. Pitanje je naslovno. Dobro, hvala vam što vi to kažete. Ali vrlo je važno biti prirodan, jednostavan. I nenamrkođenog lica, ali mi moramo biti ono što jesmo, ne se pretvarati, ne praviti se bolji što jesmo, nego takvi kakvi jesmo, ali svaki dan se trebamo boriti da budemo bolji. To kad mladi primijete da si ti prirodan i da nisi farizej, to je zapravo život, a to je borba. To nije jednostavno. To će se znati, ja sam bolje reći ono što se radi s mladima. Ja bih dodala da mladi vole blizinu, istinsku, iskreno, ovo što je sestra Bernarda rekla. Vole doživjeti tu otvorenost i prihvaćanje, da ih ne osuđuješ na prvu, da im odmah ne ideš s nekakvom, kako je rekla sestra, namrgođenošću. Nego da im pristupiš s jednom otvorenošću i prihvatiš taj njihov svijet i život u kojem žive, a onda i dozvoliš im da ti se oni približe. A onda na njih možeš djelovati poticajno, baš time što, ja ne znam kako djelujem, ali mislim da ono što živim s Kristom jednostavno želim dijeliti s drugima. Nekada svjesno, nekada nesvjesno, najčešće nesvjesno. Jer voljeti Krista znači voljeti ljude. Te dvije dimenzije ne možemo nikako razdvojiti jer jedna iz druge izlazi. Mislim da to onda mladi i osjete i dožive. Da, i ono samo mladi i drugi. I drugi, da, dobro, evo, bile riječe. Da, treba dobri biti. Tako. Ja bih gledatelje povabio na slovenački katolički web sajt RKC u Vlaske biskupska konferencija u Ljubljani, gdje imaju i emisiju i na hrvatskom jeziku o svetišću u Ludbregu. Kako vi gledate, gledateljice, odnos vi osobno na čudo u Ludbregu? Ja osobno vidim kao jedan Božji govor svakako i Božju blizinu koju je eto kroz iz primjera jednog svećenika koji možda posumnja, vjeri je sumnja, poticaj. Ne mora biti, nije nešto negativno, nego
evo on je u toj svojoj ljudskosti i slabosti možda i pomislio i upitao se, pa jesi li to ti doista Kriste živ? A Isus mu je odgovorio da jest on. I zato nama, recimo, klanjateljicama na poseban način je to svetište i znakovito i značajno, ne samo kao svetište gdje ćemo otići, to se jednom nekada nešto tamo dogodilo, nego jednostavno oživjeti i u nama samima, a i onima koje vodimo tamo kroz hodočašća, bilo da se radi o sestrama, bilo da se radi o zajednicama krvi Kristove, dakle laicima, oživjeti tog živog Krista, tu svijest, ti si dragocijen. Krist te otkupio svojom krvlju, ti si mu toliko dragocijen. Da spoznamo vrijednost našega života, da nije važno ko smo, što smo, otkud smo, koju smo školu završili, nego važno je da si ljubljeno stvorene Božje i da si dragocijen Kristu. Evo, mislim da je to glavna poruka koju i euharistijski Isus, dakle i svaka euharistija, a evo svetište u Ludbregu želi reći ljudima i po te odgovore ljudi dolaze. Mislim, ko traži taj odgovor i čuće ga u svom srcu. Tako, jer vjera je uvijek ono temeljno u ljudskom životu. Mi po vjeri rastemo, a i padamo. A tu je baš bila u pitanju vjera. I kad se god dolazi Ludbreg, ja isto sa osobno, a i osobe koje je vodim, kažem, idemo obnoviti svoju vjeru u euharistijsku prisutnost, prisutnost Boga, Isusa i čovjeka u toj tajni tijela i krvi. Eto, po toj slučajnosti, a ništa nije slučajno, što je svećenik posumnjao, Bog nam je ponovno dao na vidljiv način pokazati da je to to što je ono što je Isus na posljednjoj večeri rekao, ovo je moje tijelo, ovo je moja krv, ovo činite meni na spomen. Ja vam se dajem za hranu i za piću. Ja često sam, kad sam mladima govorila ili sada starim gospođama, to je ta tajna ljubavi koju je teško razumjeti, da mi nekog jedemo, da mi nekog pijemo, to je vrhunac ljubavi. A to je taj naš Bog koji nam se dao. Nije više mogao biti fizički vidljiv, ali se ostavio u toj tajni, u toj maloj hostiji, u tom vinu što je simbol života i krvi. To je Ludbreg. I zato kad se ide u Ludbreg, oživljavamo svoju vjeru, klanjamo se toj tajni, ono što je Isus ostanovio i dao nam se za hranu piti. Krvnica predragocijene krvi i kako se molim? Evo, gledatelj, ako vi stavite ovo što smo jutros molili, to je krvnica predragocijene krvi i više način. Ima više načina, imamo mi molitvenike u kojima su ti načini predstavljeni. A krvnica krvi Kristove, dakle, na jedan tajstven način prikazuje Isusov život. Dakle, mi kroz jedan tajstven način ulazimo u njegov život, od rođenja pa sve do smrti na križu i prolijevanja krvi. Dakle, kroz sedam, ajmo reći, tih postaja slijedimo Isusa koji je prolio krv od obrezanja pa sve do probadanja boka. Onda, dakle, sadrži krunica krvi Kristove razmatranje, molitvu i sedam otajstava, a svako otajstvo ima, prvih šest ima po pet oče naša, zadnje sedam. Na neki način se željelo uobličiti Kristov život kroz ta 33 oče naša kao i svoj zemaljski život ovdje na zemlji. Dakle, mi ju molimo svaki petak, inače krunicu gospinu molimo svaki dan isto tako, zajednički, a osobno svako moli kad može i želi. I ponekoliko. Da, ili ne može se uvijek mi mijenjati ili mjesto oče naše, jedan oče naše, veći da se slava u Otcu. Onda imamo krunicu, takozvanu krunicu pobjede, gdje su uključeni tekstovi iz Biblije. I zapravo tu puno ljudi voli i traži, gdje se govori mjesto slava Otcu,
Krvi Kristova. A pobjednice zlidu, ne, to mjesto zdravo Marije, Krvi Kristova, pobjednice zliduhova, spasi nas. Onda mjesto Oče naša molimo onu molitvu Vječni Oče gdje uključujemo cijeli svijet i potrebe crkve, prikazujemo ti krv Isusa Krista za potrebe crkve i cijelo čovječanstvo, mjesto slavo Otcu. Oni ga, uzimamo jedan tekst iz Apokalipse, oni ga pobjediše krvlju jagančevom i riječu svoga svjedočanstva. I tako to ljudi onda mole, obično kažemo, napravite nakane, zašto ćete moliti ti 10 zaziva krvi Kristova, pobjednice zli duhova, spasi nas. Pa ili krvi Kristova, rijeko milosrđa, spasi nas. Pa onda nabrojite te nakane za kog ćete moliti. Krvi Kristova, rijeko milosrđa, podržiteljice naši obitelji. A to su zapravo zazivi iz Litanija krvi Kristove, ali uvijek se može napraviti nakana. I kad se napravi nakana, onda nismo opasnosti da se rastresemo. Onda svakoga pozovete da iznese svoje nakane, zašto ćemo moliti da se zlo odagna od nas, da krv Kristova pobjedi. To je smisao, da se ljude oslobodi od straha, od nekih borbi, od nekih protivština, a Kristova je to, ako vjerujemo, vjerujemo, ona to čini. Bogu hvala. Kažite nam nešto o molitvenoj zajednici krvi Kristove. Da, evo, već smo na neki način o njima govorili, dakle, to je još od Pija Unione 1800. Godine negdje od prilike započeo, dakle, evo već preko 200 godina je ta jedna praksa duhovnosti krvi Kristove da se okupljaju laičke zajednice, to jest udruge, gdje se na poseban način moli krvi Kristovoj i čine dijela milosrđa. Pa evo, to je dosta rašireno, kako rekoh prije, u suradnji s patrima misionarima krvi Kristove, imamo mi te zajednice, oni imaju oko 40-ak, mi oko 40, dakle vodimo brigu i ne vode samo sestre. Mi imamo oko 5000 lajka koji baš su uključeni. Evo, te osobe, dakle, koje se učlane u zajednice krvi Kristove, ako je moguće, dužne su dolaziti na ili mjesečne ili tjedne susrete, ovisno kako je gdje u praksi dogovoreno. A onu obavezu koju preuzimaju je svaki dan izmoliti jednu molitvu na čast krvi Kristove, bilo da se radi o krunici ili tanijama, ili sedam prikazanja, ili evo, bilo koju molitvu, dakle da se osvijesti te osobe svjesno doista žele živjeti tu duhovnost i koliko vidimo u praksi redovite su i sve više ljudi zapravo osjeća tu snagu krvi Kristove i dolaze tražiti i literaturu i čitanje i životopis Marije de Matijas i molitvenike naše, evo, ja ne znam koliko je bilo izdanja, jako puno i sad je već opet nestalo i opet ljudi traže, pa ima li taj molitvenik. Evo, upravo, dakle, evo, zahvaljujući i članovima zajednica krvi Kristove, vjerujem da se slava krvi Kristove doista širi i proširuje na sve četiri strane svijeta, što bi se reklo. A također u tim zajednicama, malo prije sam rekla, imamo i suradnike koji još intenzivnije žive s nama. Imamo susrete mjesečno. Da. I duhovne obnove su za laike također, te članove zajednica i duhovne vježbe imamo kroz godinu zajednih. Tako, to su snažne zajednice, po meni, koje onda pomažu njima živjeti svjesnije svoju obiteljsku ulogu, bilo da se radi o ocu ili majici, dakle nisu to samo žene koje su članice tih zajednica, imamo i voditelja koji su muškarci, dakle i laici nam vode te zajednice. Da. Tako da evo, u tim zajednicama se lomi riječ Božja, rekli bismo, dakle, iščitava se Božja riječ, razgovara se o njoj, a također nakon toga se moli ili klanja, ovisno već kako koja zajednica ima svoju strukturu.
ovo pitanje ću postaviti u ime slovenačkih gledatelja. Kakve su mogućnosti da bi došli kandidatice u Jugoslaviji? Možda mi nismo kompetentne odgovoriti na to. Mi smo prije imali, koliko se ja sjećam, oko 20 sestara poriklo Slovenke, ono, i imali smo jednu zajednicu, sad ja ne znam gdje, kad su 47. se Srbije rastjerane, onda mnoge naše sestre su se morali vratiti svojim domovima. Nekoliko je njih umrlo po Sloveniji, imali smo jednu malu zajednicu, bila je rastjerana. Jer su te vlasti u Sloveniji bile još teže, možda su i danas. Šta znači riječ duhovnost krvi Kristove? Duhovnost krvi Kristove, ako želimo malo pobliže ili nekako jasnije razumjeti, približiti, je zapravo duhovnost Euharistije, žive prisutnosti Kristove, ali duhovnost krvi Kristove koja svim ljudima želi reći: vrijedan si, Kriste ljubi, Kriste otkupio svojom krvi. To je ono možda najjednostavnije rečeno. To je zapravo paskalni misterij uključen. To je znači uključen cijeli sobrio, tako da ono teologiji se tako zove. Isusovo rođenje, naučavanje, njegova smrt i njegovu uskrsnuće, njegovu uzašašće na nebo i slanje Duha Svetoga. To bi zapravo ta duhovnost uključuje u to i tako bi to treba i ljude poučavati, navještati, zapravo mi jedni od drugi dobivamo od svojih ljudi puno, a eto mi neku sitnicu damo jer smo isto čuvarice vjere i da to bude ispravno naučavanje. Po nauku katoličke crkve, svijete katoličke crkve. Šta bi ti preporučio našim obiteljima o posjeti svete mise, molitvi, klanjanju? Vjerujem da su gledatelji mogli, da ste mogli iz ovoga do sad rečenog doživjeti da je to centar, bit života, Euharistija, klanjanje, molitva, dakle taj živi susret s Bogom. I bez toga susreta sa živim Bogom, sa začetnikom života, sa začetnikom zajedništva. Jedino u Kristu možemo doživjeti pravi smisao zajedništva i pravi oblik ljubavi, evo, i obiteljske, onaj koji je pomirio nebom sa zemljom i zemlju s nebom, onaj koji pomiruje te različitosti među ljudima, koji daje smisao svakoj ljudskoj patnji, jest upravo taj Krist kojemu želimo i možemo doći, ako želimo, a to nam daje Euharistija. Dakle, nijedna druga religija nema da mi tog živog Boga, rekla je sestra Bernarda, jedemo. On se stavlja na naš dlan, na naš jezik, dakle, postaje dio nas, mi postajemo preobraženi njime. Evo, to je ta snaga, dakle, ako mi vjerujemo, kako uvodnik iz nove enciklike pape Franje, govori, kaže, ko vjeruje, vidi. Ja mislim da je to odgovor na poziv doći na Euharistiju. Tko vjeruje, vidi. Vidi smisao Euharistije, vidi živog Krista. Vidi živog Krista u svojoj obitelji, onda će ga prepoznati i u svojoj supruzi, suprugu, u djeci, u susjedima. Dakle, nećemo biti neprijatelji, nego ćemo biti bliski. Da, Euharistija je zahvala prava je za Euharistiju, a zapravo je to gledano, to je prošlost kad je ona ustanovljena, to je sadašnjost koju ja živim i to je ona eschatološka budućnost gdje ćemo uživati Božju blizinu. To je Euharistija, ona nam se daje. Ovo činite meni na spomen što je Isus rekao. Ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Lijepo, znamo dovoljno ljubiti Isusa. Evo, započeli smo s Euharistijom. Mislim da ta ljubav nije od nas. Sve je milost. I ono što mi primimo, doista je sve milost. Ako tako možemo razmišljati, onda dobivamo odgovore
i na tu ljubav, dakle, mi smo govorili malo prije o zaručničkoj ljubavi, dakle, jer nije ljubav nešto što je izvan nas, nekakav filozofski pojam ili ne znam nija što, nego ljubav je vrlo konkretna. Ljubav koju od Krista dobivamo je život, davanje života, to je ljubav. Jedna majka darujući život i otac djetetu, to je ljubav. I to znači, mi potvrđujemo, duhovno ljubimo Krista. Dakle, duša, jedino i dušom se priljubljujemo s Krista, zato što upravo je danas u društvu i u modernom društvu je zanemarena ta dimenzija duhovnosti i duhovne te duše o kojoj se danas dosta govori, nego je samo promovirano tijelo koje je na kraju propadljivo, ima svoju vrijednost, ali tek u cjelovitom čovjeku, dakle, i tijelo, i duh, i duša. Ali, nažalost, kako rekoh, samo se želi zadovoljiti tjelesni dio čovjeka, da može, da ima, da kuša, da isproba, a duša je zapostavljena, gurnuta i zato čovjek nije sretan. Dakle, a kad bismo dali pravo mjesto i tijelu i duši, onda bi čovjek bio sretan. Onda bi mogao ljubiti sretno i Krista i bližnjega. Mala Terezija je rekla da ona uvijek iza razmatranja moli Isusa da je pouči, da više ljubi. Sad sam ja to nedavno na to naišla. Rekao, baš ja tako nisam mala počeći. Uvijek molim Isusa da me pouči da ga još više ljubim. To nije jednostavno, jer naša ljubav može biti i posesivna i sebična i može imati neki interes, iako to nije prava ljubav. Ali tu pravu ljubav dobivamo po poniznosti, po traženju i zahvali. I onda će nam Bog dati, možda kad mislimo da je nemamo, imat ćemo je najviše. Ili kad mislimo da imamo, onda je pravo nemamo, jer smo, mislimo da je to od nas. A ljubav, što sestra kaže, dolazi od Boga. On je darovatelj. Još jedan primjer. Naše utemeljiteljice u jednom pismu govori jedna sestra da je učinila nešto, jednu pogrešku. I sad dolazi majci, utemeljiteljici i kaže, eto, učinila sam to i to, kao koju pokoru joj daje. A Sveta Marija de Matijas veli, uzmi križ, uzmi raspelo i poljubi ga 15 puta. A ja se mislim, pa idem i ja to probat, a što je ona to htjela reći? Kako se rađa ta duhovna ljubav? Ja sam uzela raspelo i ljubila je, pa jednom, pa dva puta. Onda sam prestala brojati, nastavila sam ljubiti i počela osluškivati što se to događa u meni. E onda je počela duša ljubiti Krista. Nisam više to činila samo ja, fizički, nego i tražila sam poruku što je utemeljiteljica htjela reći njoj. Pa je li baš pokora ljubiti 15 puta? Možda je mogla reći, ne znam, očisti tamo nešto. Kao jednu zadovoljštinu, recimo, za tu pogrešku, nego zapravo je dala pravi savjet i pravu pokoru koja je vodi prema gore, prema nadnaravnom. Evo, tu negdje, dakle, mi mislimo da su to stvari ili za djecu, ili da je to nešto što nema smisla, ili da je možda čak patetično, ali vodi nas u dubinu ako mu damo pravi smisao, ako povjerujemo u smisao toga. Sestra Bernarda, pa sestra Matija, što bi poručili na kraju emisije našim gledateljima na opkraju ove lijepe, zanimljive emisije? A ja bih samo rekla sebi i njima i svima nama, kršćanima, vjernicima, da budemo radosni, jednostavni i istiniti svjedoci Božje ljubavi, Božje milosti. Ja bih u sve ovo što sam rekla poručila da kad vam je teško, zaustavite se pred Isusom i samo dopustite da vas ljubi. I nemojte se bojati dopustiti, otkriti tu istinu da ste ljubljena djeca Božja, a onda će sve drugo biti sasvim drugačije u životu. Evo. I neka je slava krvi Kristovo i po vama koji ćete ovu emisiju gledati.
Želio bi se zahvaliti sestri Ani, vašoj poglavarici za pomoć pri emisiji. I vama bi sestra Bernarda i sestra Matija zahvalio za ove divne riječi i misli koje smo podelili sa našim gledateljima. Sada riječ hvala je sa moje i vjerovatno sa naših gledatelja premalo. Zato bi rekao neka vam dobri Bog naplati za sve dobro što radite na nebu i poželio bi vam obilo Božje blagoslova, zdravlja i sve dobro. Hvala lijepo i vama i vašim obiteljima i svim dragim našim susjedima, prijateljima. Boži blagoslov i dobrota. Eto, neka sve prati zagovor Svete Marije de Matija, zato imamo moći, mi smo je donijeli. I naravski Isusova snaga, Isusove krvi, koja čini sve novo u duši, u srcu. I ako je tu nešto novo i čisto i lijepo, onda će biti oko nas, onda se to širi. Hvala lijepo Bogu, hvala vas gledatelji, pa lijepo pozdravljam iz Zagreba sa ovim lijepim pozdravom, hvala Isus i Marija. Navijek. Navijek.